se uvijek, ne nekad, uvijek, uvijek trebate prisjetiti koliko puno je čovjek Isus patio namjesto vas. Vidi, on je patio da ja ne moram patiti i zato ja odbijam patiti. On je bio osuđen zbog moje krivnje, grijeha, tako da ja mogu biti miran i čiste savjesti pred njime, i stoga ja odbijam osudu. Jer zbačen je onaj koji optužuje braću noću i danju. Zbačen je. Otkrovenje 12:9-11. Zbačen je. Mi smo ga nadvladali krvlju jagančevom. I stoga od sad nema više nikakve osude. Rimljanim 8:1 za one koji su u Kristu Isusu. Jer ih je jedna žrtva očistila od svih grijeha. Dokinut je greh po Kristovoj žrtvi. Hebrejima 9:26. I savjest Bogo služitelja je čista po Hebrejima 10:2. Ja odbijam osudu. Njegova krv uvijek čisti. Ako sam ja donio odluku za njega u istinskom predanju i slijedim ga na zemaljskoj stazi, po 1. Ivanovo 1:7, onda krv uvijek čisti. Čistila je i čisti. Ja odbijam biti bolestan. Jer uzeo je moju pokoru za grijeh. Uzeo svaku moju bolest i nemoć i slabost i muku i patnju i bol. I njegove rane su bile stvarne. Ali ljudima nisu. I zato su u porazu. Ali ljudima nisu. I zato su pod osudom. Ali ljudima nisu. I zato su bolesne. Zato ja hoću da mi promatramo žrtvu okom duše. Dok nas ta ljubav ne prožme, osvoji, obuhvati, upravlja, kontrolira, i da imamo živo svjedočanstvo Isusov srcu, i da onda budemo svjedoci za Krista u ovom svijetu koji hoće propast jer ga je zaboravio. Hoće propast. Ovo je borba za duše. Ovo je borba za duše. Vi se uvijek trebate prisjetiti koliko puno je čovjek Isus patio namjesto vas, budući je njegova ljubav željela pomoć vam osloboditi se od sotonskog jarma. Ta jaram je grijeh i krivnja grijeha, i hvala ti su sve sotonsko u nama, što su zloće i nečistoće na koje sotona utječe i vuče nas nazad, da mi nemamo snage oduprijeti se tome sami od sebe. On je uzeo na sebe svu vašu krivnju. A on sve, sve. Ne nešto, nego sve. Izaja 53:6. Svi smo mi kao ovce lutali, svaki je svojim putem hodio, ali Bog ili Gospod je svalio na nje, a on nasviju. A on je sve. Grijeh, krivnja grijeha, kazna za grijeh, pokor, sve. Ja hoću da mi promatramo to okom duše dok to nama ne bude stvarno i uskladimo se s cijelim našim postojanjem sa žrtvom, tako da se riječ utjelovi u nama i da mi budemo svjedoci za Isusa. E to je njegov plan za njegovo tijelo, što je crkva u kojoj on prebiva po svom duhu.